To je njihov problem. A imamo li mi, kad smo već kod toga, na istoj toj temi? Kakve riječi mi čujemo ovdje u Hrvatskom saboru od strane krajnje desnice vezano za neke, pa reći ću, civilizacijske teme? Mi smo pali ispod onog dna koje sam uopće mislila da bilo koja država može dosegnuti, i ako želimo tražiti krivca, ajmo početi prije svega od sebe, ajmo na našoj političkoj sceni početi čistiti žito od kukolja i ajmo reći što su naši i civilizacijski standardi, što su povijesne istine ili ajmo to tako reći povijesni zaključci koje je čitav civilizirani svijet davnih dana usvojio, ali eto, uvijek među nama ima onih koji to žele preispitivati. Kada se mi tako počnemo ponašati u našoj domovini, tada nam neće biti problem bilo što što dolazi iz bilo koje treće zemlje. A nesuglasice u Crnoj Gori oko Jasenovca ili bilo kojeg drugog pitanja, neka riješi Crnogorci sami. Mi se trebamo znati postaviti ovdje u Republici Hrvatskoj na ispravan način.